Nastavak promocije knjige Nesalomljivi autora Nermina Bošnjaka organizovana je u Sarajevskoj Skenderiji, a u okviru 33. internacionalnog Sarajevskog sajma knjiga i učila. Knjiga Nesalomljivi govori o fenomenu ljudske istrajnosti ljudi koji su preživjeli najdužu opsadu jednog glavnog grada u ljudskoj historiji, te unatoč svim gubicima uspjeli nastaviti dalje svoj životni put. Imao sam potrebu da napišem jednu knjigu 30 godina nakon rata u kojoj ću zapravo staviti fokus na sve obične ljude, bez obzira na vjeru, naciju, na pol, naravno na dob. Oni, neki ljudi su bili djeca, ja sam bio dijete u posljednjem ratu. Međutim, naravno i heroji, i doktori, i glumci, i košarkaši, sportisti. Znači, bilo je tu različiti ljudi. Eto, jednostavno promocija 17 različitih ljudi koji su preživjeli rat u Sarajevu, nacionalne manjine, doktori, glumci, kulturni radnici svakako, borci naravno, majke heroine, djeca. Eto, to je jednostavno sublimacija različitih sudbina. Tema promocije knjige Nesalomljivi bila je žene u ratu, pa su iz tog razloga na promociji prisustvovale Nana Sajma Hamzić, koja je izgubila 4 člana porodice u opsadi Sarajeva, kao i novinarka Emela Buđović. Da sam ja ostala i brez stana, i ostala brez čeljadi, i ostala sa 7 unučad maloletnije. Sve je to bilo malo. Od starijeg sina ostao mi je sin u 3 mjeseca. Od mlađega sina... Ja odmađe sina od godinu i pol. Po šćerke unuka mi 7 godina. Sve su to sine siročad, a ja sama sad ostala. Brez jednog djeteta, brez muža, brez što kažu, brez ikakve pažnje. 33. internacionalni Sarajevski sajam knjiga i učila u Sarajevskoj Skenderiji možete posjetiti do 25. aprila. Sajam je za posjetioce otvoren od 10 do 19 sati, a ulaz je besplatan.